Poštovani čitatelji portala Javno Oba, čitatelji i gledatelji, naravno, srdačno vas pozdravljamo ovdje iz prostorija Hrvatske stranke prava BiH u Širokom Brijegu. Nalazimo se u društvu gospodina Viktora Kvesića, predsjednika podružnice HSP-a BiH Široki Brijeg, ujedno i zastupnika u Skupštini Županije Zapadnohercegovačke, kao i člana glavnog stana HSP-a BiH. Nekoliko je tema koje su bile povod za današnji razgovor, između ostalog i jučerašnja sjednica glavnog stana HSP-a u Sarajevu. A evo možda, gospodine Kvesiću, da upravo krenemo s jednim vašim osvrtom, viđenjem te jučerašnje sjednice u Sarajevu koja je održana, pa ukratko da nam kažete o čemu se razgovaralo, što se značajno dogodilo. Dakle, jučer smo u Sarajevu imali sjednicu glavnog stana gdje smo razgovarali o aktualnoj situaciji u Hrvatskoj stranci prava Bosne i Hercegovine, odnosno onome što nas čeka u narednom periodu, gdje smo razmatrali situaciju od najnižih do najviših razina kad je u pitanju Hrvatska stranka prava i konkretno smo imali neke zadaće koje smo odradili jučer u Sarajevu. Dakle, radilo se o potvrđivanju podružnica koje su imale reizbore u proteklih nekoliko mjeseci. Mislim da je se radilo u 7 i 8 podružnica i jednom županijskom vijeću. Među tim podružnicama je podružnica Široki Brijeg koja je nedavno imala izborni izbor gdje sam potvrđen ponovno za predsjednika podružnice Široki Brijeg. Također smo razmatrali situaciju koja čeka Federaciju Bosne i Hercegovine, odnosno državu Bosne i Hercegovine u narednom periodu sa akcentom na ustavne promjene koje nas čekaju i tu će Hrvatska stranka prava izaći sa konkretnim prijedlogom, mislim u mjesecu veljače, gdje će naš ekspertni tim iznijeti naše prijedloge i sve ono što bi trebalo te ustavne promjene sadržavati kada su u pitanju Hrvati u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dobro, evo kada ste spomenuli te izbore, ujedno vam čestitamo na novom, ponovnom izboru za predsjednika širokobriješnje podružnice HSP-a BiH, ali kada ste to spomenuli, moramo se dotaknuti reakcije istupa jednog dijela vašeg članstva koji su se baš našem portalu zadnjih dana javili i spomenuli taj izbor, kao nekolicina njih nije uopće došla, nezadovoljni su, naveli su raznorazne razloge, pa evo imate li svoj komentar na sve to? Dakle, Hrvatska stranka prava je velika organizacija i svaka velika organizacija ima i su, ajmo reći, suprotstavljena mišljenja unutar te organizacije. Dakle, to nije ništa čudno, to ima u svakoj stranci, to je kod nas i bivalo i do sada, to nije alarmantno, ja vas uvjeravam, odnosno da je stanje u Hrvatskoj stranci prava. Bilo je turbulentno, naročito tekuće godine izlaskom pojedinih ljudi iz stranke, ali je se stanje stabiliziralo, mi smo krenuli u reorganizaciju, a suprotnih mišljenja bilo je i biti će i ne bi valjalo da svi imamo jednaka istovjetna mišljenja, različitosti nas čine onim što jesu. Dobro, evo kad ste spomenuli te izlaske iz stranke, bilo je njih dosta, nije baš malo dobar dio ljudi, posebno članova glavnog stana HSP-a i predsjedništva stranke, napustilo je redove HSP-a, BiH, čini se od ovih nekih značajnijih osoba unutar stranke, pored vas i predsjednika doktora Zvonke Jurišća, ostali su još zastupnik u federalnom parlamentu, gospodin Stanko Primorac, Čane, ostao je Petar Milić i Žako Pavlović. Ovi ostali ljudi su otišli. Kako ste vi doživjeli taj njihov izlazak iz stranke, odlazak u neke druge političke opcije ili općenito izlazak iz politike, iz političkog života? Gledajte, mi kao Hrvatska stranka prava, mislim da 2006. godine smo funkcionirali kao jedna obitelj. Dakle, do tada nismo bili u poziciji da obnašamo vlast na bilo koje. 2006. godine je telo naše zajedništvo, to naše obiteljski nekakav odnos dovoljno nas u poziciju u kojoj jesmo bili. Dakle, bili smo na vlasti u svim županijama kada su u pitanju Hrvati u Federaciji Bosne i Hercegovine. Našim dolaskom na vlast, mnogi ljudi su u Hrvatskoj stranci prava vidjeli svoju prigodu da ispune svoje vlastite, odnosno osobne ciljeve, pa su učlanili u Hrvatsku stranku. Mi smo sve te ljude prihvatili široke ruke i otvoreno u srce, mislim da smo bili pomalo slijepi. Da smo trebali u tim momentima gledati tko nam to dolazi u stranku i koji su njegovi temeljni razlozi dolaska u Hrvatsku stranku prava.
Ja ću ovdje spomenuti, evo, ne rado spominjem imena u ovakvim prigodama, ali ću spomenuti predsjednika Federacije Živka Budimira. Ja sam bio ministar vlade županije Zapadne Hercegovačke kad je došao Živko Budimir, mislim da je bio predstojnik ureda predsjednika vlade gospodina Zvonka Jušića. I ja moram reći da mi tada nisam sa simpatijama gledao na njegov dolazak, a gledajte, ti isti ljudi su iskoristili Hrvatsku stranku prava u smislu svojih probitaka, u smislu afirmacije sebe kao osobe, i vrlo su vješto iskoristili, između ostalih i predsjednik federacije, vrlo vješto iskoristio Hrvatsku stranku prava u svoje osobne interese. Dakle, Hrvatska stranka prava je poslužila kao poligon, kao startna pozicija, njihova osobna startna pozicija, i Hrvatska stranka prava, ja moram reći, uložila je u te ljude, kako u intelektualnom, tako i u materijalnom smislu. Ti ljudi su iskoristili Hrvatsku stranku prava, odnosno iskoristili su naše kredite, kredite moje i bilo koje drugog člana u Hrvatskoj stranci. Dakle, nisu svojom zaslugom, nije Živko Budimir svojom zaslugom na mjestu predsjednika. Nije, primjerice, ne znam, ili neki drugi naš čovjek u izvršnoj vlasti ili na direktorskom mjestu, nisu svoj ljudi svojom zaslugom. Dobro, kako onda komentirate jednu nepobitnu činjenicu da je gospodin Budimir i ljudi iz njegovog najbližeg okruženja da su povukli jedan dobar dio članstva u svoju novu stranku koju su osnovali ove godine, stranku Pravde i povjerenja, SPP? Ja ću iskomentirati to, ali samo da završim. Dakle, svi ti ljudi koji su na tim pozicijama, evo, Živko Budimir je osnovao stranku SPP, dakle, imenu njegove stranke ono Pravde i povjerenja. Dakle, to pomalo zvuči patetično i nelogično, obzirom da je on iskoristio Hrvatsku stranku prava, iskoristio kredite Hrvatske stranke prava, naše kredite, kredite HSP-a, za svoj osobni probitak. I osnova je SPP. A SPP je, kako znamo, građanska stranka. Nikakve veze sa pravaštvom i sa Hrvatskom strankom prava, ne? Odnosno sa nacionalizmom kakav zastupa Hrvatska stranka prava. Oni i svi oni koji su istupili iz Hrvatske stranke prava, upravo iz ovih razloga o kojima sam govorio, trebali te mandate vratiti Hrvatskoj stranci prava, i tek tada bi ime SPP odgovaralo ono kako samo riječ zvuči. Da, je li vas iznenadilo ovo što se sad tiče osnivanja njihovih podružnica, konkretno u Hercegovini, znači stranka su koja nema taj hrvatski predznak kao većina ostalih stranaka koje su prisutne u političkom životu i Zapadne Hercegovine i općenito Hercegovine, ali evo, svjedoci smo jeli da su ipak napravili jedan, možemo slobodno reći, iskorak, jer vidjeli smo, evo, Posušje i Ljubuški, Čapina, ne znam, Mostar, dosta tih podružnica su već formirali na prostoru Hercegovine. Je li vas iznenadilo da je toliki broj ljudi pristupio u njihove redove? Dakle, ja sam osobno bio, hajmo reći, desno krilo HSP-a, u HSP-u može biti desno krilo. Dakle, ja nisam bio nikada za slijepo primanje tih ljudi, pojedinih ljudi u Hrvatsku stranku prava. Nije meni ne iznenadilo, jer u Hrvatsku stranku prava 2006. je došla gomila ljudi koji su prodefilirali kroz stranku, iskoristili su sve ono što je nudila pozicija Hrvatske stranke prava u to vrijeme, i to meni nije iznenadilo. Ali ja sam uvjeren da sve te stranke i svi ti ljudi, da su oni jesu nanijeli, ajmo reći, neku malu, ali ne znam tu štetu Hrvatskoj stranci prava, ali sebi nisu učinili dobro. Sve stranke koje iziđu iz Hrvatske stranke prava ili bilo koje druge stranke, one na kraju dožive fijasko, dozive slom. Imamo na bezbroj primjera takvih. Izuzetak je, ajmo reći, na neki način HDZ 1990. koji je postao jedna stabilna politička opcija koja funkcionira na način koji funkcionira. Dobro, evo, vi ste dugo prisutni u političkom životu, baš u HSP-u. Pa kako je vaše mišljenje što se tiče HSP-a, BiH, koliko se sve ovo što se, znači, posljednjih mjeseci događalo unutar i oko vaše stranke može reflektirati vezano za izbore u sljedećoj kalendarskoj godini? Kako su, znači, očekivanja u HSP-u Bosne i Hercegovine za te izbore? Dakle, ja sam uvjeren da će izbori, kada se radi o Hrvatskoj stranci prava 2014. godine, koji nas čekaju mjesec u listopadu, biti za nas vrlo uspješni. Jer evo, konačno, evo, jučer sam se uvjerio
na sjednici glavnog stana u Sarajevu, da je tu jedna zdrava ekipa, jedna ekipa pravaša koji osjećaju pravašku ideju, koji nisu u Hrvatskoj stranci prava iz nekih osobnih interesa. I mi smo, evo i na našem zboru u Širokom Brijegu, smo došli do imena ljudi koji su ušli u stranačka tijela poduzetnice Široki Brijeg na jedan demokratski, transparentan, ja bih rekao, jedinstven način kada je u pitanju biranje rukovodstva jedne poduzetnice u bilo kojoj drugoj stranci. Jer mi smo na jednom od pripremnih sastanaka dali svim ljudima, svim članovima izvršnog odbora, jedan anketni listić da se izjasne koga bi to oni za predsjednika poduzetnice, koga bi za tajnika itd. itd. I svi nazočni članovi bivšeg izvršnog odbora su se izjasnili na jedan način, odnosno ispunili su taj anketni listić, gdje sam ja dobio jednu apsolutnu podršku za budućeg predsjednika, evo sadašnjeg predsjednika Hrvatske stranke prava, dakle svi su bili za mene kao za predsjednika. Kada se radi do predsjednici i tajnici, tu je bilo malo razmimo ilaženja, odnosno suprotstavljenih mišljenja, ali smo to izabrali na jedan doista demokratski i transparentan način. I ja vjerujem da će ta skupina ljudi koja je izabrana u Širokom Brijegu za poduzetnicu napraviti jedan kvalitetan rezultat, jedan rezultat koji će nas zadovoljiti, odnosno koji će nas dovesti u poziciju da poslije izbora aktivno sudjelujemo u formiranju skupštinske većine, odnosno vlade itd. Evo, vi ste i sada aktualni, ste zastupnik u skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke, pa možete kao zastupnik, kao opet kažem osoba koja je dugo prisutna tu u političkom životu Zapadno-Hercegovačke županije, dati jedno svoje mišljenje, osvrt na trenutno stanje u županiji i rad same županijske skupštine i vlade. Ja bih, žao mi što to mora konstatirati, ja živim u županiji Zapadno Hercegovačkoj u Širokom Brijegu, ja nijednom narodu, nijednoj županiji, nijednoj skupini ne bih poželio da ima vladu onako kako mi sad imamo. Jer ta vlada, to treba doći vidjeti. Treba doći vidjeti kako funkcionira skupština, kako funkcionira vlada, kako reagiraju ministri, što rade ministri, to je tragično. Dakle, ja sam bio ministar skoro pa 4 godine u vladi Zvonka Jušića. Ta vlada je bila inovativna, ta vlada je pokazivala volju, pokazivala želju, radila je neke stvari koje vlade prije nisu i vlada poslije nisu. Mi smo primjerice kao vlada uveli porodiljne naknade. Povećali smo prosvjetnu plaću skoro 40%, zdravstvo, šta ja znam. Mnoge smo nove stvari uveli kad je u pitanju funkcioniranja vlade i skupštine županije Zapadno-Hercegovačke, odnosno radili smo na dobru svih proračunskih korisnicima, pa i u cijelosti županije Zapadno-Hercegovačke. Ova vlada nije uspjela zadržati to što smo mi započeli, nego je okrenula sve u suprotnom smjeru. Dakle, prvi njihov konkretan potez je, nažalost, smanjenje plaće proračunskim korisnicima za 8%. Da ne govorimo o regresima, da ne govorimo o godišnjim odmorima, da ne govorimo o jubilarnim nagradama, da ne govorimo o investicijama koje ova vlada je trebala i morala pokrenuti. Vlada nije radi sebe, vlada je radi korisnika proračuna i ljudi koji žive u našoj županiji. Ja se često znam našaliti, malo je degutantno ili ne znam kako, u ovoj vladi čini mi se samo da rade policijski radar. Ovo sve drugo leži. Hoćete reći, na taj način se najvećim dijelom puni županijski proračun? Nažalost. Dobro, evo, što najviše zamjerate izuzev tih, znači što ste kazali, smanjenja plaća proračunskim korisnicima, konkretno prosvjeti, što najviše, da li je bilo nekih projekata od većeg značaja koji su, pretpostavljam da je bilo planirano, znači, od početka mandata ove vlade, a koji nisu realizirani? Kada su bile prve skupštine u sazivu, dakle, čak sam mogao i vidjeti nekakav mali entuzijazam tim ljudima i želju volju za nekim radom, za nekim napretkom. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, taj entuzijazam je splasno. Ja moram priznati, jer nek me demantira tko hoće ili tko ima želju, potrebu ili suprotno, ili drugačije mišljenje, ako jeste ono drugačije. Ja nisam ni jedan konkretan potez ove vlade. Ama ni jedan. Žao mi je da je tako. Jer u konačnici, ja na neki način živim od
od proračuna ove županije. Naime, moja supruga radi kao prosvjetni djelatnik. To se direktno odražava i u konačnici na moj život. Dakle, ja ništa pozitivno nisam vidio, osim što u zadnje vrijeme vidim, čini mi se kod mnogih ministara u ovoj vladi, da jednostavno i oni žele da sve to skupa završi pa da vidimo svi broj dobro. Kakva je situacija na prostoru općine Široki Brijeg, da li je puno različita u odnosu na stanje u cijeloj županiji? Jer vidjeli smo, evo ove godine su bila neka nova zaduženja, istina, i imali neki projekat, pa ne možemo reći da ih nije bilo, jer nešto se radilo, pa evo kako ste vidjeli tu situaciju? Meni je načelnik općine simpatičan i drag čovjek i nek se ne naljuti, ali predsjednik županije. Ništa drugačije. Dobro. Dobro, mada evo kažem, bilo je tih nekih projekata, radilo se bar tu oko hotela, svjedoci smo, jeli, ti neki projekti su završeni, neki još nisu, navodno bi trebali biti brzo, hoće li to biti do sljedećih izbora ili malo prije? Mi živimo 21. stoljeću i sramotno je da se naša vlast, bilo na općinskoj ili županijskoj razini, hvali sa načinjenih 700-800 metara kanalizacije. Bez teksta se. Dobro, evo ne znam, na kraju možemo jedno pitanje ležernijeg tipa, vezano je za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, za Josipa Šimunića, ovaj njegov posljednji istup koji se zbio neposredno nakon odigravanja kvalifikacijske utakmice protiv Islanda na Maksimiru, utakmica znači koja je Hrvatsku odvela na svjetsko prvenstvo u Brazil, njegov taj pozdrav upućen svekolikoj publici na stadionu Za dom. Kako ste vi to doživjeli i ovo što je se nakon toga događalo, te osude, znači lika i djela Josipa Šimunića? Imate li kao pojedinac ili eventualno, ne znam, jeste li možda i kao stranka istupili neki svoj stav glede toga? Ja ću istupiti, evo, kao Viktor Kvesić, istupit ću i kao nogometni fan, jer sam žestoki navijač prvo redu Širokog i Hajduka. Naravno, hrvatske reprezentacije, to nije upitno. I vjerujem da nikada do sad niste čuli navijača Hajduka da će sa simpatijama gledati na igrača Dinama, pa makar on igrao i za hrvatsku reprezentaciju, jer znate, zati rivalitet, to je na kraju kraja i normalno, i sportski i u redu. Ali što se tiče Josipa Šimunića, on je moj heroj i Josip je naravno mi voda. Evo ja bih s ovim završio ovaj današnji intervju, ako imate još neku poruku za sam kraj, prije svega vašem članstvu, ali isto tako i svim ostalim građanima, slobodno možete pred kamerama našeg portala poručiti to što mislite da treba poručiti. Možda je, što se tiče članova Hrvatske stranke prava, oni su stabilni, oni su postojani. Dakle, opet ću ponoviti, ima suprotstavljeni mišljenja, to je u redu. Naravno, mi na našim sastancima razgovaramo i tako dalje. Sve je to sjelo na svoje mjesto i do kraja ove tekuće godine sve ćemo, kad se tiče organizacije, sve ćemo završiti. A kada se radi o građanima Širokog Brijega naše županije, nek se strpe do 10. mjeseca, u 10. mjesecu su ponovno izbori, neko odvagaju protekle 4 godine i 4 godine prije toga, pa će znati odlučiti kako će i na koji način reagirati. Ništa, vama u svakom slučaju puno sreće u vašem daljem političkom angažmanu, djelovanju i još jednom velikom hvala. Hvala.